Lijep pozdrav svima, moje ime je Ivan i danas nam na recenziju dolazi Nike Pegasus 35. Pegasus je najpopularnija Nike linija neutralnih tenisica te još uvijek spada u onaj niži cjenovni rang, a što na to Pegasus 35 može ponuditi za cijenu od 919 kuna, doznate iz još jedne video recenzije na kanalu About Running. U gonjištu tenisice imamo već viđenu mrežicu tzv. Fly Mesh koji nudi sasvim solidnu prozračnost. Kako sam najveći broj kilometara odradio tokom ljetnih dana kada je za tenisice najbitnije da budu prozračne, mogu reći da Fly Mesh posao odrađuje sasvim solidno, no ipak ne toliko dobro kao što bi to napravila Flyknit tkanina. Obrub tenisice konstruiran je tako da je niži kod gležnjeva te viši odmaknuti kod pete, što jamči veću udobnost oko ahilove i to je jedna od većih promjena. Osjećaj je puno bolji za razliku od prijašnjeg modela Pegasus 34 jer je dio kod ahilove sada slobodniji i to mi se svidjelo jer je osjećaj slobodniji kod kretanja. Donja ušica za vezice je pomaknuta prema gore radi lakšeg savijanja prednjeg dijela stopala. Na taj dio nisam pretjerano obraćao pažnju jer prije nisam imao problema sa time, pa ću tako to i vama ostaviti da sami procijenite. Flyver kablovi su i dalje prisutni kao kod prijašnjih modela i njihova funkcija je da zaključaju stopalo što daje na stabilnosti kod promjene smjerova. S tim dijelom također nisam imao problema i pozdravljam ga. Donjište tenisice donosi nam najveće promjene. Zoom je jedinica po cijeloj dužini stopala što je uvelike donijelo na responsivnosti tenisice i odrađuje taj posao jako dobro. Ja sam bez problema odradio sve treninge visokog intenziteta i osjetio sam stvarno jako dobar povrat energije. Da vam probam malo približiti što znači zoom jedinice, probajte zamisliti zračni jastučić koji u sebi ima okomito postavljena vlakna koja su pod tlakom, nakon čega se savijaju i sudjeluju u raspodjeli opterećenja te se vraćaju u prvobitno stanje dajući odličan osjećaj responsivnosti. Ušlom srednje tvrda pjena odrađuje sasvim solidan posao po pitanju amortizacije i upijanja udaraca. Na dužinama preko 30 km osjetio sam dovoljnu amortizaciju, no ipak tu ima mjesta za napredak, ali kako je na Pegasus modelima najveći naglasak na responsivnosti i namijenjene su za određivanje bržih treninga, ne mogu reći da je to mana. Peta pod kutem je oblikovana tako da optimizira prvi kontakt s podlogom te prijenos težine prema naprijed. Kako se često oslanja na petu, meni se taj dio također svidio jer imam osjećaj kao da me gurao prema naprijed. Ono o čemu sam čuo najviše kritika je upravo ta isprčina na peti koja je mnogi odbila zbog vizualnog izgleda ne razmišljajući koja je njezina namjena. Masa Pegasusa 35 je 281 gram, što je neka sredina kad je u pitanju težina i meni najviše odgovaraju za treninge višeg intenziteta. Pad peta prsti je 10 mm, 22 mm kod pete i 10 kod prstiju, što je kod većine Nikeovih modela. Nakon određenih 600 km mogu reći da sam zadovoljan s novitetima u modelu Pegasus 35. Definitivno responsivnija, slobodnija i laganija tenisica za razliku od prijašnjih modela. Ono što me nije oduševilo to je upravo tih 600 km nakon čega su počeli gubiti sva ta svojstva, naročito amortizaciju, a i responsivnost više nije na nivou. Ipak nisam nimalo nezadovoljan, svakako je mogu preporučiti svim trkačima, bilo da su početnici ili planiraju odraditi ozbiljnije treninge. Ako vam se ovaj video svidio, stisnite lajkić, podijelite ga s drugima, pretplatite se na kanal About Running jer vas uskoro očekuju nove recenzije. By the way, ako niste slučajno primijetili, upgradeao sam stavak za tenisice. Aj bok sad.